Pokoj vječni dar Gospodina i svjetlo vječnog Gospodina. Možemo uhoditi se. Tko je zadužen za kod? Pomoz. Jer vjera se rađa poslušanje Bože riječi. Zato ćemo braći ovo evanđelje koje imamo. Gospodin s vama. Navještaj svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima. Neka se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U kući oca mojega ima mnogo stanova. Da nema za bi vam rekao, idem pripremiti vam mjesto. Kad odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put. Reče mu Toma, Gospodin, ne znamo kamo odlaziš, kako onda možemo put znati. Ja sam, govori mu Isus, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi Otcu osim po mene. Riječ Gospodina. Eto vidite, braćo, kaže prva rečenica, nek se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. Evo, braćo, pomozite sveci Boži, u susret iziđite anđeli Gospodni, primite dušu njegovu, ponesite je pred lice svevišnjega. Primite Krist koji te je pozvao i u krilo Abrahamovo anđeli te poveli. Primite dušu njegovu, ponesite je pred lice svevišnjega. Pokoj vječni darimo Gospodine i svjetlost vječnosti. Ponesite je pred lice svevišnjega. U ruke tvoje, dragi oče, izručujemo dušu svoga brata. Čvrsto se nadamo da će on i svi koji Kristu preminu u posljednji dan s Kristom uskrsnuti. Zahvaljujemo ti na svim dobročinstvima kojima si za ovog smrtnog života obasio svoga sluga. Ona su nam bila znak i tvoje dobrote i blaženog zajedništva u Kristu. Zato, Gospodine, milostivo posluša naše molitve, otvori slugi svome rajska vrata, a nama što ostajemo, daj da se uzajemno tješimo rečima vjere, dok ne pođemo svi u susret Kristu i tako zauvijek budemo s tobom i s ovim svojim bratom. Po Kristu, Gospodine naše moste. U rajku velike anđeli, na dolasku tvome primite mučenice i doveli u sveti grad Jeruzalem. Zbor anđelski pri ti s Lazarom nekoći Bogu i Bogu. Po Kristu, Gospodine naše moste.
kaž, orka pozvanim sebi, i njegovo tijelo mi predaju u zemlji, da se vrate u namo, dakle je uzeto. Ali Krist je uskrsnuo prvorođenac od mrtvih, i on će preobraziti naše jedno tijelo i subličiti ga slavnome tijelu svome. Preporučujemo s toga brata svoga gospodinu, da ga primi u svoj mir, a tijelo mu uskrsi u posljednju dan. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu tako zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Iskaži, molimo Gospodine, ovom prvinom svojem slugi milosrđe, da ne primi muka kao plaću za svoje dijela, jer je želio vršiti Tvoju volju. Ovdje ga je prava vjera vezala s mnoštvom vjernika, a ondje neka ga Tvoje smilovanje pridruži anđelskim zborima po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni dar im Gospodine i svjetlost vječna im sada. Počiva u miru. Amen. Nakon sprovoda, nakon sprovoda, već je sveta Nisa, sveša sam u kapeli, tako da pozivam da dođe. Primite zastavu Republike Hrvatske u znak trajne zahvalnosti za doprinos što pokojni Krunoslav dao za domovinu Oružane snage Republike Hrvatske.
Pazi prsti. Wiecznym darem Gospodina i świetle z wieczna Thank you.